الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala neka uzmiš je Allah koji nas je na pravi put izveo, jer mi ne bismo bili na pravom putu da nas Allah nije uputio. I neka je salavat i selam na Allahu poslanika Muhammeda alejselam, donosioca radosne vijesti, onog koji pominje i upućuje da se u Allaha i poslanika njegova vjeruje. Poštovani glavni imamu, poštovani imani, poštovana moja braćo i drage sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaista, moram na samom početku kazati da vam donosim i prenosim selame od našeg reisul uleme, dr. Husejna Efendije Kavazovića, koji je i ovom prilikom želio uputiti poruku nama, odnosno vama ovdje u Kozarcu, poruku u kojoj potpuno razumije i shvata svu bol i sve ono što se dešavalo našoj braći i našim sestrama 24. maja pa do 95. godine, kada su u ovome mjestu, u ovome vremenu proživljavali ono što je okarakterisano kao najveći zločin koji se desio našim muslimanima na ovom prostoru. Želio je također kazati da mi shvatamo i razumijemo da broj žrtava koji je svugdje u cijeloj Bosni i Hercegovini, ali evo ovdje, u ovome mjestu, jasno ukazuje da mi imamo obavezu, da islamska zajednica ima obavezu da stalno posjeća sve nas na ono što se desilo. Danas smo također ovdje se okupili da s tugom i dubokim osjećajem poštovanja prema svima koji su pretrpjeli neizricive patnje u stradanju Bošnjaka u Kozarcu. Njihova priča nije samo priča o prošlosti, već i posjetnik na posvećenost našoj budućnosti. Lijepo mjesto Kozarac, neka simbol mira i suživota, postalo je poprište neopisivih strahota u maju 1992. godine. Istina i pravda je bila izgubljena, a životi su bili ugroženi samo zbog etničke pripadnosti, samo zbog različite vjere, samo zato što su ovdje bili fini, dobri muslimani. Naši sunarodnjaci su bili prisiljeni suočiti se sa najmračnijim stranama ljudske prirode, suočiti se sa gubitkom voljenih, izgubiti domove i prisiljeni su bili na put svoje živote kakve su poznavali. Ovaj lijep grad izgubio je 1244 svoja stanovnika, 1244 nevino ubijene osobe, 1244 duše kojima je dragi Bog dao život i niko na ovom svijetu nije imao pravo da oduzme taj život. U slučaju Kozarca, kao i mnogim drugim gradovima i selima, muslimansko stanovništvo je bilo izloženo sistematskom nasilju, progonu, ubijanju strane snaga koje su željele etničko očišćenje ili uspostavljanje vlasti na tim područjima. Ovaj strašni zločin nije imao opravdanje ni moralno ni pravno, već je bio čin nečovječnosti koji je ostavio trajne ožiljke na zajednici i cijelom društvu. Ali uprko svemu tome, svjetlost nade je ostala prisutna. Ona se očituje u hrabrosti onih koji su preživjeli i posvećenost onih koji se zalagali za pravdu i pomirenje. Zato sa ovog mjesta moramo kazati i odati poštovanje prema našim imamima, prema našim džematlijama, prema našim džamanskim odborima, prema mutevelijama, prema ljudima koji su radili iz godine u godinu na pomirenju. Njihova snaga i istrajnost su inspiracija za sve nas da nastavimo raditi na izgradnji društva koje je temeljeno na poštovanju, razumijevanju i solidarnosti. Dok održavamo ova sjećanja, obećavamo da ćemo se uvijek sjećati žrtava, da ćemo njihova imena čuvati u našim srcima kao simbole nepravde koje se ne smiju ponoviti. Nastavit ćemo raditi na stvaranju društva
jer su različitosti obogaćenje, a ne razlog za sukobe. Uvijek je bio interes neprijatelja da zaboravimo na svoje žrtve. Uvijek je bio interes neprijatelja da se ne sjećamo onoga što se nama desilo. Zato mi se uvijek sjećamo 24. maja. I ako Bog da, uvijek ćemo se sjećati. Molimo, dragog Boga, neka nas ova tragedija uči da se nikad ne smijemo predati mržnji i podjelama. Neka nas uči važnosti dijaloga, razumijevanja i pomirenja. Neka nas inspirira da gradimo bolju budućnost za sve nas, jer će svako ljudsko biće biti cijenjeno i poštovano. U ovim teškim trenucima okrećemo se Božjoj riječi, koja nas uči o svemu, o istini, pravdi i suosjećanju. U Kur'anu, u ajetima poput sure Teube, gdje Allah Dželšanu kaže: "Yuriduna i yutfiu nurallahi bi afwahihim, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun." Oni žele da ustima svojim utrnu Allahovo svjetlo, a Allah želi vidljivim učiniti svoje svjetlo, makar ne bilo po volji nevjernicima. Sura Teube, 32. ajet. Molim uzvišenog gospodara da nam Kur'an bude vodilja, uputa i spas. Molimo ga da nam istinu pokaže istinom i da nas sačuva od naroda nevjerničkog. Amin. Assalamu alaikum.